S preuređenjem svojeg životnog i radnog prostora arhitektica Helena Alfirević-Arbutina trebala je krenuti odmah na ulazu. Radikalna stvar koju sam napravila u ovom prostoru je zapravo bilo pomicanje ovih vrata iza mene, koja su prije stajala desno s moje strane, sada su s lijeve strane. Glavni razlog je bio taj što se otvorila velika stijena u dijelu dnevnog boravka i blagovanja, gdje se odmah doživljava priroda, koja je zapravo i najljepši dio koji je vezan za ovu kuću, gdje se prožima interijer i eksterijer. Zbog toga su na tom mjestu stavljena i staklena vrata. Nasuprot njih u hodniku nalazi se ogledalo koje je ujedno i spremište, tako da se zelenilo oslikava i u mračnom dijelu hodnika. Dodatnu svjetlost u hodniku daje ogledalo koje je stavljeno nasuprot stijene od staklene opeke. Ulazimo u blagovanski dio mog stambenog poslovnog prostora koji ujedno ima prostorija za sastanke. Bitna stvar koja je tu napravljena je upravo probijanje ove staklene stijene koju uz moj arhitektonski projekt, glavni projekt, projekt unutrašnjeg uređenja, moj kolega statičar proračunao i uglavili smo traverzu da bi se mogao povećati taj otvor. U ovom se dijelu preuređene kuće najviše prožimaju priroda i interijer. Prostor je uređen u neutralnim tonovima sa staklenim elementima, zbog čega djeluje maksimalno otvoreno. Da bi se to postiglo, arhitektica je malo rušila zidove. Nalazimo se u prostoru kuhinje koja je nekad bila odijeljena od prostora blagovanja i dnevnog boravka sa pregradnim zidom koji je srušen i desno od mene je također bio pregradni zid prema izbi koja je totalno bila zapravo nefunkcionalna jer nije stalo nikad dovoljno suđa, bilo se problematično uvlačiti u taj prostor. Ja sam prilikom projektiranja shvatila da rušenjem tog zida i stavljanjem svih ovih ugradbenih ormara dobivam praktički 50% više kubikaže za smještaj svog potrebnog posuđa koje mi je bitno prilikom pripreme hrane. Klasičan raspored kuhinje zamijenio je prostor s poluotokom zato što arhitektica, dok priprema hranu, voli komunicirati s ukućanima i prijateljima. S druge strane, dok je u sudoper, može uživati u pogledu na prirodu. Obloga na otoku je od getakora, što zbog jednostavnog održavanja, a što zbog lakog oblikovanja. Radna je ploha dovoljno velika, tako da kod pripreme hrane arhitektica može imati i pomoć. Ovaj izlomljeni skulptura poluotoka zapravo pokazuje i moje osobne afinitete u oblikovanju prostora i poimanju arhitekture i same estetike. I ta skulpturalnost koja je tu postignuta sa tim 3D trokutima koji su zajedno spojeni, što je bilo lako izvedivo zbog vrste materijala koja se primijenila. Isto tako, ti trokuti su napravljeni ili nekakvi rombovi izlomljeni i na ovim plohama kuhinskih fronti gdje nije postignuta ta trodimenzionalna plastičnost, ali u 2D se doživljava ista nota prožeta koja je i na ovom poluotoku. Neutralna bijela boja diskretno je razbijena s dvije plohe boje zelene limete. U tim bojama je i asesoar u kuhinji. Iako je to arhitektici omiljena boja, ako joj dosadi, jednostavnom zamjenom tih elemenata kuhinja dobiva sasvim novi izgled. Još jedna poveznica samog prostora blagovanja i kuhinje je oblikovanje ove komode koja je, znači ova fronta od korijana je također 3D oblikovana kao i sam poluotok koji je u drugom materijalu, ali je princip bio isti. I tu je zatim interesantno što je na samom korpusu apliciran mikrotoping koji je identično apliciran i na podu u kuhinji. Taj mikrotoping je zapravo impregnirani cementni premaz koji sam iskoristila umjesto pločica jer jednako je dobro za održavanje u smislu kao i keramičke pločice, ali nema fuga pa je s te strane zapravo na neki način i bolji za održavanje. Istim je materijalom premazani kamin u dnevnom prostoru zbog lakšeg održavanja. Upravo je taj dio dnevnog boravka doživio redizajn kako bi naglasak bio na vatri u njemu, a ne na cijelom kaminu. Skulpturalnost je ovdje postignuta fantastičnom svjetiljkom. Kod uređenja interijera ova arhitektica posebnu pažnju pridaje dizajnu rasvjete. Ono što dominira u ovom interijeru to je upravo bilo rješavanje rasvjete, jer ovo je na neki način i pokazni primjer mojim potencijalnim budućim klijentima šta se sve sa rasvjetom može kvalitetno postići u interijeru. Dakle, vi sa rasvjetom možete ili pokvariti ili poboljšati jednako uređeno stilski interijer i znači, koji je u svojoj opremi imao potrošeno jednako novaca na garnituru više ili manje, ali sa rasvjetom je onaj što bi se reklo final touch koji se daje interijeru.
Osim centralne i ambijentalne, tu se ističe akcent na rasvjeta koja naglašava primjerice umjetnine u prostoru. Nalazimo se uz zatvorenu biblioteku koju sam također osobno dizajnirala. Primijetit ćete da je kao i komoda viseća biblioteka i to je riješeno i zbog podnog grijanja i zbog lakšeg održavanja podnih ploha. Opet su sve fronte više manje zatvorene, osim što sam htjela istaknuti moj omiljeni servis od moje bake koji je donio dida iz Japana, star 100 godina, bio je podmorničar, zato je upotrebljena akcentna rasvjeta koja zapravo ističe taj servis jedini u ovoj cijeloj biblioteci. Uz biblioteku se nalazi radni stol za kojim arhitektica provodi veći dio dana. Namjerno ga je stavila u ovaj dio doma kako bi, dok radi, mogla uživati u pogledu. U radni su se prostor savršeno uklopile i grafike akademske umjetnice Renate Ladović-Meštrović, za koje je arhitektica zaključila da se dobro uklapaju u interijere koje dizajnira. Nakon rada, odmor. Vodimo vas u spavaču sobu. Tu je najveći problem bio gdje staviti krevet. Kad je to odlučila, ostalo je bilo lako. I kada sam definirala koji mi je dobar položaj kreveta, tada sam se zapravo odlučila gdje ću staviti ugradbeni ormar, koji je dosta velik i opet ona ista misao vodilja gdje ja zapravo volim maksimalno zatvarati sve u prostor da nema puno otvorenih stvari, gomilavanja prašine i slično. Naglasak je u prostoru postignut osvježavanjem parketa. On je bajcan u boju palisandera 4-5 puta, zbog čega je postignut tamni crvenkasto čokoladni ton. Ovdje je također zanimljiv pogled iz ove sobe, tako da je osim postojećeg prozora koji je bio ranije napravljen u ovoj sobi, probijena je veća stijena na način da je riješeno kao francuski prozor, a to ima jednu funkcionalnu ulogu, a to je što je tu odmah posađena trešnja i kada trešnja rodi, ja mogu sa prozora svoje sobe brati trešnje. I spavača soba obiluje rasvjetom. Osim glavnog svjetla, lampe za čitanje i LED rasvjete u različitim bojama, tu je mjesto našla i lampa koja je nekad krasila dnevni boravak. S obzirom na to da se u njega više nije uklapala, sada se nalazi u spavačoj sobi. U cijelom interijeru zapravo je zanimljivo kako se stare stvari i uspomene uklapaju u ostatak prostora. To su slike, fotografije, kućice s raznih putovanja po svijetu, ali i uspomene na odjeću koje su kao mališani nosila njezina djeca. Osim već spomenutog seta posuđa iz Japana, na djeda i baku, arhitekticu podsjećaju i ova dva detalja. I za kraj smo ostavili prostor za opuštanje. Nalazimo se u prostoru moje kupaonice. To je naravno opet stvar mog osobnog afiniteta, zato zbog toga sam i vodila računa da se ja ugodno osjećam u toj kupaonici. Neki ljudi vole više da je ona samo utilitarna, neko da je hedonistička. Evo, ja sam se odlučila osobno za tu jednu spa wellness varijantu, gdje sam onda ugradila malu finsku saunu koju rado koristim nakon treninga. I u sklopu s njom je integrirani tuš za tuširanje sa parnom kupelji. A iza mene se nalazi kada, koja osim za kupanje mi služi kao ležaljka nakon saune. Drvena obloga saune idealno se slaže sa zelenim mozaik pločicama, a u njima ima i nekoliko zaobljenih niša. Dio služi kao polica, a dio za ambijentalnu rasvjetu. Upravo je taj detalj onaj koji najviše asocira na wellness. A opet se arhitektica poigrala s estetskom i utilitarnom ulogom. Nešto što smo kao pravilo primijetili u cijelom interijeru ove preuređene kuće.